Kad god dolazim u Staru Gradišku, uvijek mi se otvaraju dvije slike. Prva, starogradiška župa nakon ubojstva župnika Maretića, a još više nakon srušene crkve, ostala je na neki način ponižena, a i poprilično izvanjski gledano razorena. I kao da se nešto dogodilo što se srušilo u ljudima. Druga slika je zatvor Starogradiški. Pred oči mi dođu ponajprije svećenici koji su tamnovali ovdje nakon Drugog svjetskog rata, ali i drugi hrvatski nedužni ljudi. I uvijek se pitam što su nosili u svojim srcima, što ih je držalo u onim sustavima progona, poniženja, na neki način oduzimanja njihove duše. I onda odgovor nemam vlastiti, nego odgovor vam je uvijek Isusov i Boži. Koji je to odgovor? U evanđelju postavljaju Isusu pitanje tko si ti. Pojavljuje se govor o Abrahamu. Tu su Židovi, tu su dobronamjerni ljudi i zlonamjerni. A Isus u cijeloj toj situaciji tumači snažnu riječ, proglašava snažnu riječ. Zaista, zaista kažem vam, ako tko očuva moju riječ, neće vidjeti smrti do vijeka. Kakva je to riječ? Kakva je to osoba koja ima takvu riječ, koja jamči ne malo, nego besmrtnost? A onda taj isti Isus koji je ovako progovorio o sebi, o svojoj riječi, sasvim jasno kaže na kraju rasprave o Abrahamu: zaista, zaista kažem vam, prije nego li Abraham posta, ja jesam. Taj ja jesam, to je Božje svjedočanstvo Mojsiju u onom gorućem grmu. Onaj koji jednostavno jest, taj ima inicijativu, taj progovara Mojsiju, ocima, po prorocima, kroz povijesne događaje. Ali taj ja jesam oduvijek objavio se u punini na najbliži naš ljudski način, jer je postao jedan od nas u nazaretskom Isusu. I taj Isus iz Nazareta dovršava ono što je Bog započeo u Abrahamu. A što je to Bog započeo u Abrahamu? Objavio Bog starom, nemoćnom Abrahamu i njegovoj nerotkinji Sari da je on biće zainteresirano ni manje ni više nego sklopiti savez s jednim starcem i s jednom staricom. Bože, što ćeš s takvim savezom? On, Bog, tumači u današnjem prvom čitanju preko Mojsija, tumači Abramu najprije, koji postaje Abraham kad je povjerovao Bogu i njegovu naumu. Najprije, dakle, tumači Bog kako će on svojom moći, njegova inicijativa, ali njegova moć, podići život iz nekih naših ljudskih stanja koja se čine po nama beživotna, smrtna, nema nade, nema šanse. Nema za Boga stanja izgubljenih bez šanse, jer on je moćan Bog, iznad svega i u svemu. I on je kadar Abramu podići veliko potomstvo. On, starac nemoćan, ona nerotkinja, i Bog inicijativom svojom sklapa savez sa starcem i staricom, baš s obzirom na život, na mnoštvo potomstva.
takvoj jednoj ideji, takvom jednom naumu, mogao je Abraham od prve odgovoriti: nemoj se Bože šaliti sa mnom, jer ja sam ipak starac, ja sam ipak nemoćan čovjek. Ali i tu je sad veličina Abramova. Na Božju izvanrednu inicijativu, neočekivanu, ljudski gledano nemoguću, Abram odgovara: vjerujem. I susreli se moćni Bog i nemoćan čovjek. I moćni Bog u nemoćnom čovjeku započeo ostvarivati pobjedu života nad smrću. I kad Isus proglašava: ja jesam, onda zapravo proglašava: u meni ono što je Abrahamu obećano i u njemu je započelo, u meni se dovršava. Taj Božji ja jesam iz grma Mojsijeva u Abrahamu dobiva početnu konkretizaciju, a u Isusu njegovo dovršenje. Božji naum, Bog saveznik čovjekov. Kad dolazim u Staru Gradišku, onda uvijek razmišljam: je li ponižena Stara Gradiška, kojoj je razorena crkva i ubijen župnik, je li ona ostala saveznica Božja? Jer neki kojima nije bilo stalo do saveza s Bogom, želi ga maknuti, ne samo iz Stare Gradiške, pa makni i crkvu i svaki znak, križ i ostalo iz Stare Gradiške. Htjeli su posvjedočiti: mi smo gospodari, a ne Bog. Mi smo sa svojim saveznicima moćni, a ne Bog. Vi u stranu koji ste s Bogom računali i s njime želite ostati. Vi u uskoke, a mi u gradiški. Da, to je ljudsko kombiniranje, ljudsko smišljanje povijesti, ljudsko smišljanje ljudske, čovjekove sudbine. A Božje savezništvo ostaje čvrsto kao što je Bog, i njegovo savezništvo postaje pobjedničko u onima koji mu vjeruju poput Abrahama. Stara Gradiška je posvjedočila vjernost savezništva Bogu po onim svojim dušama, jednostavnim, počesto nemoćnima i prezrenima u župi, koji nisu predstavljali nikakvu, po ljudsku gledano, nikakvu moć, nikakav ugled, a Bog u njima, ko u nemoćnom Abrahamu, znao i mogao ostvarivati svoje savezništvo s nama u ovoj našoj hrvatskoj zemlji, u ovome mjestu koje su neki odredili da bude ne po mjeri čovjeka, nego po mjeri nekih dodijeljenih ljudskih poniženih sudbina. A onda dalje, spomenuo sam da mi se u Staroj Gradiški uvijek pred očima otvara zatvor i u njemu toliki poniženi i prognani ljudi, među njima i više od 250 svećenika. I naravno da uvijek razmišljam od čega su ti poniženi ljudi živjeli. Od onoga što su im dodijelili njihovi progonitelji nisu mogli živjeti, od prezira njihovog i ponižavanja. Ostao im je jedino u srcima i pametima Bog vjerni, pa su mu onda i ovdje u zatvoru oni nastojali odgovoriti svojom vjernošću, svećeničkom, neki drugi obiteljskom, hrvatskom ili kojom već vjernošću. I ta vjernost je, vjernost Bogu, spašavala je zapravo starogradiški zatvor da on ne postane pakao. Bog bio prisutan po vjernim dušama koje su ga svaki dan dozivale u svoju patnju i svoje poniženje. Bog vjeran tim ljudima, oni njemu, učinio je da Stara Gradiška nije mjesto prezira vrijedno, nego baš velikog poštovanja. I zbog starogradiških vjernika, možda malobrojnih, ali časnih ljudi pred Bogom i pred povješću,
a onda osobito takvih svećenika. Mi se zato spominjemo, jer u njima, u njihovoj vjernosti Bogu, savezništvu s Bogom, koje je ostvareno u Isusu Kristu, u krvi njegovoj, na križu njegovu, mi u toj vjernosti njihovoj vidimo jedan temelj, čvrstinu koja se živjela u ovoj našoj zemlji onda kad je sve bilo nesigurno, kad se ništa nije znalo kako će i gdje će završiti. Znali smo po onima koji su ostali vjerni Bogu da nećemo završiti loše, jer se s Bogom nikad ne završava loše niti krivo. Velim još jedan put, ovi koji se spominjemo, zavrijedili su naše poštovanje, pamćenje i molitvu. Ali još više, zavrijedili su da njihov primjer nasljedujemo. Da nije bilo takvih ljudi u ono doba gdje bi završila Hrvatska, Bog zna. A onda je pitanje naravno danas, gdje će završiti ova naša Hrvatska, Stara Gradiška i sva druga naša mjesta, ako u njima ne bude ljudi koji ostaju u crkvi njegovoj, vjerni Isusu Kristu i savezu koji je Bog u krvi njegovoj sklopio s nama ljudima. Savez moćan da u tom savezu Isusove krvi na križu progovara Božja ljubav jača od smrti i mi svi šansu veliku imamo s njime, s Isusom Kristom, Bogom živim, pobjednikom na smrću i sami biti pobjednici. To znači da je razgovor koji je pokrenuo Isus u ono doba sa Židovima toliko važan i snažan da se valja uključiti u njega i poput mnogih naših odgovoriti u tom razgovoru: Isusu Kristu, tebi vjerujemo. Tebi povjeravamo svoje osobne i zajedničke sudbine. Tebi vjerujemo i u životu i u smrti, jer ti imaš ključeve baš tako. I života i smrti, i neba i podneblja i zemlje. Isus Krist, pjevali smo, jedina nada čovječanstva, ostaje zauvijek takav. Izabrali smo upravo taj poklik, Krist danas i uvijeke, ili Krist danas i uvijeke naša nada. Izabrali smo za geslo naše biskupije, pa ga rado pjevamo i o 25. obljetnici naše biskupije i u ovoj prigodi, spominjući se braće svećenika i drugih prognanika ovdje u Starogradiškom zatvoru. Neka nas Gospodin primjerom naših prethodnika, osobito svećenika, ohrabri da naše nevolje nisu tako velike kao što su velike bile naših prethodnika, pa recimo onda i do kraja. Naše nevolje nisu u ovom trenutku tako velike kao onih koji stradavaju u Ukrajini i koji kao izbjeglice traže i kod nas mjesto mira. Valja nam zato zahvaljivati Bogu za sve ono što je u našoj domovini blagoslovljeno mirom i moliti da se mir nastani na cijelome svijetu, napose u Ukrajini, da se savezništvo s Bogom zaista ostvaruje među nama na taj način da kroz naše povjerenje Bogu i povezano s njime ne vladaju podjele, sukobljavanja i neprijateljstva, nego da zavlada pomirenost među ljudima, povjerenje među ljudima, zajedništvo. To može Bog. Povjerovao Abraham da to može Bog. I postao je pravednik u Božjim očima i ostvarilo se ono što je vjerovao. Idemo i mi vjerovati našem Gospodinu Isusu još žarčim srcem da u nama ostvaruje ono što savezništvo njegovo može ostvariti
kad se nastani u nama, kad ga prihvatimo, od njega živimo i s njime surađujemo. Neka sveti Mihael, koji je, kako znadete, nastupao u obranu Božje časti i samo ime mu govori tko kao Bog, neka Mihael čuva i brani svako starogradiško srce od napasti, da Boga stavi možda u stranu, da bude Bog u središtu našega srca, naše vjere i povjerenja i u središtu našeg života, i onda se ne bojimo. To isto želim, braćo svećenici, svima nama, da naše srce svećeničko nikad se ne ohladi s obzirom na gospodina našega Isusa Krista i njegovo djelo spasenja, njegov savez koji je sklopio s nama ljudima u krvi, a posebno s nama svećenicima sklopio svoj bratski, prijateljski savez, kad nas je pozvao u svećeništvo i kad nas je u svetom redu zagrlio snagom svoje ljubavi, svoga duha i uspostavio nas da budemo služitelji tog saveza u Božjem narodu. To je naše dostojanstvo, naš ponos i naša radost, koji se nisu htjeli odreći oni svećenici koji su tamnovali i ovdje i tako ostali velikani ne samo našega naroda i crkve, nego velikani naših svećeničkih redova. Neka nam iz vječnosti i oni pomažu da u ovom povijesnom trenutku ne budemo slaba karika, tanka poveznica s onom prošlošću koje dugujemo puno, ali koja nas na koncu veže i s Isusom Kristom, njegovom mukom, smrću i uskrsnućem koje ćemo slaviti sljedeći tjedan. Neka tako bude. Amen.